Dobro večer. Evo 20 sati je, 23. četvrti, 2018. godine. Moje ime je Balint i kao i svaki ponedjeljak počinje naš webinar. I ja se nadam da ima mnogo ljudi koji su bili na seminaru u Zagrebu. Da vidim da, da li ima nekih, javite se, <gled> Ne znam da li me čujete uopće. Da. A, evo, čujemo se. Odlično. Super. Uh, evo i Nikica je bio isto. Ja ga ne znam, jesam ga vidio. On je onako mali, dosta pa... Ali ako, ako kaže da je bio, onda je valjda bio. Okej. Okay. Evo, počet ćemo upravo sa webinarom, odnosno sa seminarom u Zagrebu prije dva dana u subotu. Svakome od vas koji ste mogli biti prisutni bi čestitao. Ja se nadam da ste bili zadovoljni sa prezentacijom, sa izlaganjem, sa predavačima. Što se tiče organizacije, ona je isto dobro prošla. U hotelu su se trudili, a ja mislim da su i svi predavači dali sve od sebe. I smatram da je to da smo pravo otvorili ovu našu regiju. Jer evo imali smo i go, goste iz više zemalja, došli su iz Austrije, Mađarske, Slovačke, Estonije, Latvije, Italije, Slovenije, Bosne i Hercegovine. Srbije i ne znam još iz kojih zemalja, sve. Uglavnom bio je jedan pravi međunarodni seminar. Čuli smo dosta iskustva od predavača, vidjeli smo kako su i oni izuzetno motivirani, dali su nam jednu jasniju sliku o ovome našem poslu u kojem se nalazimo i ja mislim da su stvarno svi zadovoljni otišli. Još za koji dan će biti snimljen jedan kratki video sa slikama, pa ću i njega objaviti u našoj Facebook grupi. A ovdje vidite gospodina Vladimira Maslova, vidimo i Neto Anđane, oni su članovi upravnog odbora Skyway Capitala koji su nam bili gosti i još imamo Solara Františeka Evo nažalost nemam njegovu sliku ovdje, on kad je govorio sam bio bani na bini, pa ne znam ako ga je, je, je netko slikao, neka stavi u grupu pa da imamo i to. Uglavnom, strašno dobri voditelji programa, Iris Simonović i Aljoša Dragičević, vidi se da su puni iskustava, odlično su vodili čitav ovaj program i vrlo profesionalno isto vrlo motivirano evo njima isto se zahvaljujemo još jedanput na požrtvo, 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 požrtvovanošću i trudu nešto mi se jezik sapliče danas e, vjerojatno zato što od ujutro od pola osam radimo telefoniramo možete si malo ako netko ne čuje imate tamo kod slike ispod da se malo pojačate. Vaš mikrofon ja ovdje mogu isto malo pojačati sa malo da vidimo. Bilo je na 50. Evo na 73%. I mislim da je sada malo i bolje. Uglavnom bilo je gotovo 150 ljudi. Vidite da je sala bila puna tu i tamo nekoliko praznih stolica gdje su ljudi mogli odložiti svoje kapute ili torbe i evo stvarno motivacija bila na nivou to nije bio jedan onako seminar koji će ne znam napaliti na zapaliti ljude nego baš puno informacija puno iskustva i mislim da su nam članovi upravnog odbora prenijeli ovaj ovu atmosferu. Ako citiramo neke predavače od Solara Františeka smo dobili jako dobre korisne savjete kako treba graditi organizaciju, kako je on sam počeo sa svega 250 dolara investicijom, pa je došao do 45 milijuna dionica. I to je samo zato što je izuzetno puno radio, i danas puno radi, regionalni je voditelj za Slovačku i Češku, i od sjećnja januara ove godine postao član upravnog odbora Skyway Kapitala. I Neta nam je objasnila koliko je važno biti prisutan na ovim svjetskim sajmovima, kasnije ću pokazati par slika o tome. Sada zadnji sajem u Dubaju, on je i najskuplji i najznačajniji sajem na svijetu i preko 150 zemalja su posjetili naš štand, znači da je Skyway sada poznat uglavnom u čitavom svijetu, a to je jako značajno. A i sami znate da je, zahvaljujući tom sajmu u Dubaju, Sada u srijedu, 25. dakle još samo dva dana, idemo u 12. etapu, odnosno 12. fazu, preskačemo 11. jer su se pojavili investitori koji su otkupili čitavu fazu i to je nama jedna odskočna daska, a i Ineta je govorila da ona vjeruje da će se do kraja godine, ako se nastavi ovim tempom, pogotovo ako dođe još neki ozbiljni investitori kupi jednu dvije faze, mogla i završiti prodaja osnivačkih dionica, a naravno onda sljedeće godine kompanija se sprema za izlazak na burzu. To nije službeno objavljeno, dakle to su ovako prenosim riječi, vizije ljudi koji su držali predavanje. Od gospodina Vladimira Maslova smo mogli čuti kako izgleda ova korporacija, vidjeli smo njegovu prezentaciju, od kojih podkompanija objasnio je i pravne stvari, objasnio je ono jamstvo, kako je nakon tri godine, ako netko baš želi novac natrag, može ga dobiti, plus 4% kamete, dakle stvarno jedna dobra garancija za nas, jako znamo da ni u jednom poslu, ni u jednom investiranju nemamo nikakvu garanciju, a ovdje možemo biti barem što se toga tiče zadovoljni, ali ja mislim da nakon tri godine nitko ne bi želio novac natrag jer kompanija će biti na burzi, vrijednost dionica će vjerojatno biti čak i nekoliko dolara i naravno da će svako htjeti dionice jel kako izgleda etapa evo malo ćemo pokazati e ovo je slika koja se ne vidi onda ćemo staviti jednu drugu e, imamo jedan pdf dokument ovdje pa ću njega staviti evo ga da mislim da će se u pdf-u to bolje vidjeti e, samo malo, on je pobjegao tako je sad ćemo ga malo smanjiti i ja se nadam da sada svi vidite dakle obrnitem redoslijedom, e, možemo još i ovo makniti 57%. Da vidimo. Evo mislim da je sada najbolje. Dakle, bitno se smanjuje diskont u srijedu na večer po našem vremenu 23 sata. I tako reći se prepolovljuje. Dakle, ako netko nije još vidio ovu tabelu, do sada za 150.000 dolara se dobije 26.250.000 dionica, a sada je to samo 12 milijuna. Dakle, to je ako gledamo tablicu. Ako gledamo Inotrans, jedan od najpopularnijih paketa kod nas, 90.000 dionica je bilo, odnosno je do srijede, a sada je to 45, milio, 45 tisuća. Dakle, diskont se smanjuje sa 90 na 45. Ako drugi puta platimo, dobivali smo 120 tisuća, a sad dobivamo 55, a treći puta bilo je 160 tisuća, a sada je 65 tisuća. Dakle, za isti novac. Jako veliko smanjenje je i kod dječjih paketa. Kit paket je bio 58.500 dionica dječji, a sada 26.325. Studentski paket je bio 162.000 dionica, a sada je 67.500. Dakle, vrlo značajna razlika. Paketi, ovi veći VIP paketi, znači 500 dolara mjesečno, bilo je 575 tisuća, sad je 275, dakle za 300 tisuća dionica manje. Paket od 1000 dolara mjesečno bio je 1.350.000, a sada će biti 600 tisuća. Vjerojatno će ostati paketi ti veliki... Da se i odjednom plati, ovo je samo jedna usporedba sa ovima, uz redu na večer će to biti službeno i objavljeno u back office-u. 2,5 tisuće mjesečno je bilo 3,5 milijuna, a sad je 1550. i najveći paket od 5 mjesečno sa 7,750,000 sada prelazi na 3.250 najmanji paketi start sa 18.750, znači 250 dolara paket, sada će imati samo 9.750 dionica. U, kod senior paketa sa 32.000 i koštao je do sada 400 dolara, sada će koštati 500 dolara i dobivat će se 21.500. Dakle, tu imamo promjenu, senior paket sada košta 500 dolara i isto dosta manje. Steady paket od 95.000 dionica, sada će, ostaće ista cijena 1000 dolara, znači 10 mjeseci po 100, ali će biti samo 48.000 dionica. Kod biznis paketa, 1800 dolara je bio do sada, 189.000 dionica, sada će koštati 2.000 dolara, znači na 10 mjesečnih obroka i 102.000 dionica. Dakle, tu imamo isto promjene. Bonus paketi se također mijenjaju, oni su smanjeni na 50%, dakle 250 dolara, 20.000 dionica sada će biti od srijede 10.000 Ovaj od 400 dolara 34.000, sad će biti 17.200. Bonus od 1000 dolara paket 110.000, sada će biti 55.000. I ovaj najveći 216.000, sada će biti 108.000. Evo, to je ovako. Vjerujem da ste mnogi veći vidjeli ove, ali evo, redi da prođemo. Dakle, nalazimo se u jednoj fazi, točno pred kraj desete faze, evo tako reći još nekih 50 sati, imamo mogućnost kupnje po ovim diskontima. Nakon toga u 12. fazi nastavlja se isto, a bez obzira što će se smanjiti diskon, sada dolaze sve veći i veći investitori koji više kupuju i ulažu veći novac. I ja vjerujem da ćemo ove godine, pa najmanje dvije faze, to je moje mišljenje, zatvoriti bez da netko od ovako velikih investitora otkupi jednu fazu. Ali je lako moguće da Junitski još proda jednu ili dvije faze i da se zatvori i do kraja godine sve jel dakle to su sve e, mogućnosti jedna od jako važnih stvari e, često ovaj, s, e, me pitaju a vjerujem i vas vaši suradnici pa smo napravili jedan e, jedno pomagalo kako rezervirati paket zašto rezervirati paket to je u biti kupovina paketa ali ga ne plaćate odmah. Dakle, sistem to dozvoljava, e, i čak i za one koji nisu verificirali račun. Inače, prije nekoliko mjeseci se to nije moglo uraditi, dakle, samo verificirani računi su mogli rezervirati paket. E, neki nisu razumjeli ako se rezervira jedan paket, 24. dan, ako se ne plate prve rate, prva ili prva dvije, zavisi koji ste paket odabrali, onda se taj paket briše iz sistema. Dakle, ako razmišljate da bi mogli početi plaćati neki od tih paketa, trenutno sad niste u mogućnosti uplatiti, a u sljedećih 2-3 tjedna možete se uplatiti, onda se možete rezervirati. Što se događa ako rezervirate pet različitih paketa? E, ništa. 24. dan će sistem obrisati i nikom ništa. Evo? Tako da si možete to napraviti. Znači idemo sad ovdje na engleskom ostalo. Znači na My Investment i Installment. Odnosno to su paketi na rate. E, izaberete jedan od paketa često ljudi ne znaju izabrati i klikaju na ovaj choose, odnosno odaberi i ne mogu ga kliknuti. Dakle, vi prvo se morate odlučiti da li želite uzeti opciju sa dva investitora ili sa duplim plaćanjem. Ako želite dobiti ovaj bonus, da vidimo ima neko pitanje, Dakle, ako želite platiti duplu, duplu prve dvije rate odjedno, onda idete ovo for the double payments i onda možete izabrati. Znači, da ako ste odabrali Steady paket, onda će vam sistem ponuditi da platite 200 dolara prve dvije rate. I onda ćete dobiti ovih 10.000 bonusa. Ako izaberete for two investors, dakle za dva investitora, i kad platite prvu ratu, tada morate dvije osobe upisati koji će biti i verificirani i platiti neki od ovih paketa. Mogu oni platiti čak i start paket, mogu čak i s tablice uzeti jedan od 30 dolara, dakle sve to vrijedi. U tom slučaju dobijate bonus. Jedino ako se odlučite na dva investitora, ne smijete otplatiti paket u cijelosti dok njih ne uključite i dok oni ne plate makar prvu ratu. To je jako važno, jesmo to prošli i nije dobro prošlo kod nekih investitora. Imali smo dva takva slučaja i oni u suportu vam ne mogu pomoći. Kada ste izabrali paket, tada imate ovdje. Znači, ako imate naravno sredstva na vašem balansu, odnosno na main ili na glavnom ili na bonus računu, onda možete kliknuti plati sa internog računa. Ako nemate i želite rezervirati paket, onda idete sa vanjskog external payment system i tada vam nudi da platite putem banke. To isto ljudi često pitaju, a šta ako ja ne želim preko banke? nego želim da mi neko prebaci ili da platim sa karticom, bitcoinom ili nešto drugo. E, nema veze, ako vi jednom rezervirate, sistem vas ne pita kasnije kako ćete platiti. Znači, slobodno kliknite na ovaj, znači internacionalnu, to je u stvari devizna doznaka. E, kada ste kliknuli na to, trebate potvrditi, znači na plavo check out, jedan klik i onda vas pita da li prihvaćate uvjete ugovora paketa na rate. To znači da svaki mjesec, ako je danas 23. svakog 23. dospjeva na plaćanje. Po ugovoru, ako četiri dana zakasnite, nije nikome ništa, ali oni su dali još 20 dana kašnjenja i možete onda 23. dan, eventualno kasniti, ali ako ne želite platiti jedan mjesec, možete klikni da preskačete i da platite sljedeći mjesec dvije rate i to je isto moguće. Međutim, ja uvijek predlažem da se redovno plaća. Najvažnija stavka, i to ljudi najčešće griješe, ne kliknu zadnje. Dakle, kaže vrati me na početnu stranicu i ne vidim ništa. A ovdje ima da prihvaćate uvjete ugovora, znači ugovor o investiciji i tu vam se uvijek upiše samo osnovica. Dakle, bonus vam se ne, ne vidi tu. Dakle, to je normalno i tako i treba biti. Bonus će vam se pojaviti kad otplatite zadnju ratu i onda će vam se pripisati ovdje na premiumu. I tu na premiumu će vam se iskazati bonus. Kasnije kad kliknete na ovu riječ premium, onda vam će vam se otvoriti ovdje registracija tih dionica. Kliknete na registraciju, potpišete ugovor i na moje investicije, odnosno moji certifikati će vam biti to vidljivo. Dakle, ovo ovaj je zadnji korak. Kad ste kliknuli na taj invest, tada ne morate ići ispunjavati onaj šablon za plaćanje putem banke, nego samo odete na moje investicije i moje rate, odnosno my installment, i ovdje će vam se pojaviti otplatni plan. Službeni rok je za to 7 dana. Međutim iz iskustva možemo reći da 23 dana se e, će sistem čuvati. E, ne, prva rata se ne može preskočiti, prva rata se mora platiti, ako prvu ratu ne platite, onda e, će se e, obrisati iz sistema. Ako su duplirane rate i posle toga nisu plaćene u roku kada se briše paket. Pa isto 24. dan. Znači ako smo kliknuli da preskačemo, ako imamo ovdje recimo platili smo evo, prvu duplu ratu, 11.5. je sljedeći rok, kliknemo tu da preskoči, onda 11 .6 je rok. E, od 11.6. još 23 dana, ali onda naravno dvije rate treba platiti. Dakle, stvarno je, e, ima dosta e, roka. Međutim, evo, nažalost, ima ljudi koji to ne prate. Mi smo tražili da na sistem obavijesti i SMS porukom i mailom, jer neko čita SMS, neko mail, neko nema mobitel, ne koristi toliko, pa mail čita, ali treba znači pratiti onda to da e, bude dakle službeni rok je 7 dana ali do 23 dana će vas oni e, čekati uplatu možete kasnije izvršiti bilo kojim načinom karticama, dvgšom napraviti deviznu doznaku bitcoinom ili nekom drugom ovaj kriptovalutom odnosno altcoinom. Evo, to bi bile ove upute. Samo malo da vidimo šta imamo tu. Evo, malo ćemo proći i našu prezentaciju, naš poslovni plan, pošto ovdje imamo i novih ljudi, inače uvijek krećemo sa najnovijim informacijama, a kasnije onda ide ovaj poslovni plan. Ovi dana nije bilo nešto puno informacija. Uglavnom ono što bude ćemo objaviti u našoj Skyway grupi. Za kriptovalute isto nisu, nisu ovi dana ništa spominjali, tako da nemamo ništa novo vjerojatno će se to sada kad ova faza prođe. I očekujemo još od Junickog jednu izjavu da čujemo o njih ociljanim projektima. Nisu ni oni 5% spominjali, tih 5% ja već šaljem direktoru Kudrašovu. Eto, čestitam Denise. A, nisu još ni krenuli oni webinari, barem ih ja nisam čuo. To ide na ruskom, ali baš u puno o kriptovalutama ni, nisu još počeli. Kada dođe, dođu, budu informacije, onda, onda ćemo ih reći. Evo dakle, Zagreb je odlično prošao ja sam jako zadovoljan mislim da je bilo više nego što smo čak i očekivali i sve, po svemu sudeći ćemo napraviti još koji puto takve konferencije u našoj regiji ne mora to biti ni zagreb sljedeći put možemo negdje i dalje ljubljana beograd ili, ili split ili gdje se budemo dogovorili gdje bude najviše ljudi i neko lijepo mjesto da odaberemo kakav je ovaj projekt. Danas ću malo skratiti ovu prezentaciju, ako sam ju malo dopunio. Skyway je jedan takav projekt gdje, sada smo tu malo spominjali ove pakete, gdje dobivamo za ne znam, 1000 dolara, 95.000 dionica i onda ljudi ne znaju koliko će to vrijediti sve treba znati da sa prvim danom izlaska na burzu svaka dionica kreće sa 1 dolar. Dakle već sada je nominalna vrijednost 1 dolar. A evo baš sam negdje čuo ovih dana da 50% kompletne ove dobiti u Skywayu od ovih ciljanih projekata ići će u znači u kompaniju i sa time će se povećavati vrijednost, a jedan dio 20% neto dobiti će se isplaćivati i za dividendu i mislim da će to biti jedan, jedna odlična mogućnost. Naravno, Svako bi želio već možda i prvi dan na burzi prodati nešto svojih dionica, moći će to uraditi, ali ja mislim da treba ostaviti ove dionice, jer osim što će donositi dividendu, njihova vrijednost će rasti. Jer ako ove godine budemo imali 20-30 projekata, sljedeće godine još 50, pa još 100, pa 200, što mislite? Pa naravno da će onda cijena na burzi i rasti. Jel? Nisu govorili još. Ineta je rekla da je... Z, e, prvi projekt najvjerojatnije će biti Australija, ali odmah zatim će biti Indonezija, Indija i Emirati. Jel? Dakle, evo, to su te četiri zemlje gdje će krenuti gradnja i ove godine. Cijena jednog kilometra km Skyway dionica, nismo još dobili onaj cijenik, ali od 1 do 2,5 miliona dolara će biti. Jedan kilometar dionica. Što je jako velika razlika u odnosu na današnje moderne željeznice, pogotovo te magnetne koji nerijetko prelaze čak i 100 miliona dolara po kilometru. <tuh> e, zašto je ovaj projekat još interesantan? Jer ako imamo jedan projekt koji ljudi ne koriste onda nam on ništa ne vrijedi ako imamo projekt koji će milijuni pa kasnije milijarde ljudi koristiti a znamo da danas gotovo svatko tko je pokretan putuje i to možda svaki dan i na posao i do trgovine dakle na neki način ljudi ne sjede kod kuće dakle stalno putuju i e, vidimo da je zagušenje prometa jako velika, a mi upravo imamo rješenje za takve probleme. Dakle, Skyway će se uvijek postavljati na taj način da će jednom gradu, jednom državi dati rješenje zagušenja prometa. I to uz neku minimalnu investiciju, a ne u ovako velike autoceste, koje jesu prohodne sve ali kada dođe do čepa onda oni tu jednostavno staju postojeća infrastruktura koja je sada napravljena što se tiče željeznica je nije isplativa za daljnje održavanje i izgradnju i na taj način države i vlade traže nova rješenja osim toga možemo vidjeti da još uvijek postoji jako mnogo zagađivača pogotovo osobni automobili i benzinci i dizeli zagađuju okoliš jer su to motori sa unutarnjim sagorijevanjem a naša kompanija ide na potpuno čisto dakle investiramo u jednu čistu bezbrižnu budućnost i zato Skyway možemo nazvati jedna nova generacija transporta i izgradnja pametnih gradova. Imamo jako puno studija, odnosno Junitski kada predstavlja neki projekt, onda uvijek za svake projekte i kaže koliko je prohodno koliko putnika može prevesti. Recimo ti gradski, gradske trase mogu do 25.000 putnika u satu prevesti i to recimo jedan tramvaj, jedan metro nije u stanju. Dakle, puno manje i Skyway ima najveću prohodnost i može se uvijek kombinirati, znači stavljati i povećavati. Skyway je jedna posebna vrsta prijevoza koja nije bila do sada zabilježena ovako komercijalno, nego samo na nekim pojedinim nešto slično neka žičara i tako. Uglavnom zašto je podignuto sa tla? Prvo zato da je rastereti promet, drugo zbog sigurnosti, treće zbog aerodinamike i četvrto zbog lakog upravljanja i tu, tu se može još nanizati dosta prednosti zbog čega je Skyway ima takve prednosti u odnosu na ostale. Prijatelje prirode, dakle ne zagađuje ekološki čistje električna su vozila. Ova vozila su... Dakle, napravljena da izuzetno dugo traju. Zatim, trasa jednog tramvaja traje od 10 do 25 godina, dok ovo od 50 do 100 godina. Dakle, i to je isto jedna razlika. Gospodin Anatolij Junicki, on je ruski znanstvenik i inženjer, i on je glavni i odgovorni urednik, Prvi je čovjek Skyway grupacije, dakle, on vodi ovaj program, 40 godina njegovog rada je investirano i njegova je želja, i sada se to već uskoro i ostvaruje, da Skyway postane jedan od najznačajnijih prometa, prometnih trasa u čitavom svijetu. Još 2001. godine su počeli testiranja u okolici Moskve, međutim, tadašnji predsjednik Medvedev nije imao sluha za to i jednostavno im nije dao da rade pa su kasnije pokušali u Litvi, tamo isto nisu dobili od tamošnjih vlasti, a u Bjelorusiji su bez problema. Dobili 35 hektara zemljišta dobili su brojna nagrada, priznanja od tada i na tom zemljištu Marini Gorka, 65 km od Minska, koji je prošle godine posjetilo 5000 ljudi, a ove godine oko 10.000, su počeli raditi dakle, sva ta testiranja sa najmodernijom tehnologijom koju je Junicki osmislio i pokrenuo i ujedno i proizvodnju e, proizvodnja odnosno e, tvornica nije u marini gorka nego baš u gradu minsku imamo i te slike da se ne ponavljamo uvijek gdje možemo vidjeti to je malo serijska proizvodnja dakle tu se proizvode ovi kotači koji izuzetno malo energije troše pa aerodinamika je jako važna. Dakle, jedna od važnih stvari zašto je podignuto sa tla je upravo aerodinamika. Vidite, CX, otpor zraka 0.05-0.6, a na tlu se ne može više od 0.2 postići. To je jako veliko ovaj, davor je imao pitanje, jer na kraju ću objasniti. Imamo četiri kategorije, osnovne kategorije. Jedno je high speed, to je za velike brzine. I evo i to su dobre vijesti da su počeli proizvodnju i to pravoga prototipa koji će biti 18.9. u Berlinu predstavljen na svjetskom Inotrans sajmu. Dakle, vozilo koje prevozi od 10 do 500 putnika, ne znamo kakav će napraviti, da li najmanji ili neki srednji, nema ograničenja, 10.000 km, dakle čitava Europa, Azija, Amerika, Australija, gradski, gradska vozila prelaze do 150 km na sat voze i prelaze do 250 km. To je, nije to ograničenje, jel? teoretski bi oni mogli svugdje, ali za gradski je to sasvim dovoljno, brzina između 80 i 150 km na sat. Svake dvije sekunde jedno za drugim mogu se prevoziti. Zatim Unibike, 1 do 8 putnika, to je zamjena za osobni automobil, za kombi vozila, 150, to je dovoljna brzina da idete iz jednog grada u drugi, da se vozite u nacionalnim parkovima, rezervatima ili po gradu. I teretni program, koji je isto automatiziran, 150 na sat, nema ograničenja. Cijena će biti najpovoljnija, čak evo Junicki je rekao, jeftinija nekoliko puta nego transport sa brodovima morem. Svi projekti će biti opskrbljeni ako naručiti to želi sa vjetro i solarnim elektranama koja će proizvoditi električnu energiju za ovo, dakle ekološki čisti. E sad ako idemo baš toliko u detalje da ta, taj solarni panel a, se nešto zagadi i tako onda stvarno ovaj su to cijepidlake jer imam i takvih pitanja. A, kasnije ja sam radio sa solarnim panelima dvije i pol godine i uvijek postoji mjesto otkupa za te panele, dakle i alumini se može iskoristiti, i taj silici i staklo i sve se može reciklirati u potpunosti, dakle to je samo jedno veliko neznanje i ljude su uplašili da od toga će biti neki otpad pa se neće znati raditi sa time. A sa druge strane vijek trajanja solarnih elektrana, ima ih u Španjolskoj već 40 godina stare, pa 50-60% električne energije dan danas isporučuju. Dakle, mislim da je to puno optimalnije nego crpiti naftu, bušiti i onda poslije pretvarati to u zagađivati naš okoliš. Mogu se povezivati i otoci, dakle do 35 metara visine, se rade dionice jednostavno prohodno, moderno, vidite kako jedna stanica izgleda, ovo je iz projekta iz Abu Dabija i tamo ćemo moći vidjeti te stanice, odnosno i pravu vožnju. Teretni program se implementira, direktno se poveže sa tvornicom, sa skladištem, gdje viljuškari napune, da li je to europaleta, da li je to te, za tekućine za plin imamo za rasuti teret dakle više modela sve ono za što je potrebno za prijevoz ovdje možemo vidjeti u urugvaju jedan projekt koji nam pokazuje kako gore kamion sa na onim liticama bez zaštite bez zaštitne ograde a ovdje možemo staviti i teretni program i brzu prugu dakle sve na jednom ove gradske, dakle, vrlo jednostavno i naj, najsigurnije, to je jako važno. Jel? Nekoliko slika, Unilet, brzine do 500, pa Unibus, dva spojena, Unibike. I ovo ćemo uskoro vidjeti. Znamo da se dvije trase počinju graditi ove godine. Jedna je u Ekotekno parku u Minsku, za brzu prugu 16 km i 22 km u Emiratima koja će odmah biti i naravno za putnike, a ne samo za prikazivanje. Svjetske luke, one uvijek imaju problema, je li pretrpan promet, nije dovoljna prohodnost. Evo, najnovi informacija za 17 sati je moguć istovar, i isto tako za 17 sati utovar brodova a, i opet tu junitski naglašava da se e, on prilagođuje, prilagodio svjetskim normama i e, na taj način e, on želi povećati prohodnost, odnosno utovar i istovar ovih luka. <gled> A što se tiče cijene, upravo je neko pitao ovdje u četu, dakle cijena izgradnja u odnosu na klasičnu željeznicu, na kamionski promet, na metro ili magnetnu neusporedivo je niža. Isto tako što se tiče logije, zatim za održavanje i što se tiče minimalizirana je znači svaka nesreća u odnosu na ostale bez konkurencije. Inotrans je sajam u Berlinu koji se svake dvije godine održava i upravo tamo je prvi puta predstavljena ova Skyway tehnologija. Imali su lijepi mali štand, dva vozila, Unibike i Unibus, a znamo sada da smo već na desetak sajmova bili. Ovo je bio sajam prije nekoliko, znači evo piše ovdje 11 do 9. do 11. aprila, travnja. I to je bilo u Dubaju. Mnogi ste već vidjeli slike. Mnogo tih Arapa, Šejka se slikalo. I evo, imamo sve više i više simpatizera. A naravno, oni koji imaju toliko novca, njih treba samo zainteresirati a, pogotovo ko voli novu tehnologiju, a mislim da su Emirati, Dubai i Abu Dhabi gradovi koji su spremni prihvatiti uvijek nešto novo, nešto moderno, brzo, da budu prvi u svijetu i upravo će Skyway tamo i graditi takve dionice. Uh, članovi upravnog odbora neta Irina Volkova, njezin suprug i ovo je uh, pardon, Viktor Baburin koji je glavni pregovarač. Njega isto trebamo dovesti u Hrvatsku da isprezentira našim vlastima. Mislim da ćemo i to jednom uraditi. Evo to je taj ekotehnopark na 35 hektara evo vidjeli ste koji ste pratili malo ranije prije početka pustio sam jedan video ovaj teretni program je bio predstavljen i on je mislim i završen a kada smo bili tamo bilo je svega nekoliko stotina metara započeta gradnje zašto je eko park važan jer na tom mjestu junitski može prezentirati tehnologiju Skyveja u uživo i vjerujte mi da je pravi taj ekopark, nisu samo ovako slike. Ja sam bio tamo, tri dana smo proveli u Bjelorusiji i mogli smo vidjeti uživo ovu tehnologiju. A tko bude išao sada u osmom mjesecu, imamo velik interes. Bili smo dvojica sa naših prostora, sad bi nas moglo biti 40, možda i 50. Svi će moći se provozati sa Unibusom ili Unibajkom a to će biti jedan poseban doživljaj za sve nas, s ćemo i slikati za one koji ne budu mogli doći. Imamo već nekoliko trasa, rekli smo prošle godine, 5000 ljudi je posjetilo, mogli smo vidjeti sve uživo, sjesti u ta vozila, ovo je Unibus, vidite, nema volan, nema vozača, ima samo komunikacijski uređaj dakle, dva sjedeća, 12 stajaća mjesta i to će biti jedna odlična zamjena za sve postojeće. A ja vjerujem da će mnoge zemlje, pogotovo ove koje su mnogo ljudne i koje imaju malo više novaca, početi ovu novu tehnologiju uvoditi, ali za desetak, dvadeset godina će i ostale zemlje uvoditi ovu tehnologiju, a mi ćemo biti ponosni vlasnici dionica koje smo nekada davno kupovali za 1 cent, a ko zna za 10 godina možda bude vrijedilo i nekoliko stotina dolara ako takav projekt napreduje, raste iz dana u dan, milijarde ljudi koriste, kupuju ulaznice, a mi ćemo onda moći uživati u dividendi. Prava slika Unibajka izvana, pa iznutra. Evo dakle, 60 km na sat možete sa vlastitom energijom pokretati ovo vozilo, ali ide na struju i možete samo uključiti, upisati odredište i uživati u vožnji. Unicar isto će biti predstavljen na svim sajmovima. U Berlinu će, ja mislim, biti sve. Imamo sada puno veći štand, bit će interesantno. A naravno u Eko Tehnoparku u Marini Gorka ćemo moći sve to isto vidjeti uživo. <gled> vrlo je jednostavna konstrukcija za grad. Ne treba prekopati pola grada, zatvoriti 15 ulica, nego jednostavno za nekoliko, vrlo kratko vrijeme, za nekoliko mjeseci se završi izgradnja više kilometara i ljudi neće ni znati da se nešto izgradilo, jer neće biti zatvorene ceste. Neki od projekata u Australiji, neko je danas baš tražio da pošaljem ta, ta, tu studiju izračun, pa ima u PDF-u, upravo smo poslali. Rod Hook je direktor Skyway Australije, inače bivši ministar prometa i veza Južne Australije sa Junitskim su dobri prijatelji i on vodi znači, Skyway Australiju zatim imamo u državi Arkhand u Indiji tri projekta tu je užurbano i očekujemo i tu uskoro početak gradnje Uh, u Indiji su zainteresirani za pametne gradove, jer uh, oni imaju oko 500 milijuna ljudi koji žive u dosta lošim uvjetima pa su odlučili u prvom krugu 90 i kasnije još 19 takih gradova. Ako, ga ne, ako nekoga zanima čitave studije su gotove, dakle, ne samo imena gradova, nego uh, sve, sve je nacrtano, to je strašan posao, ja nisam imao pojma da su oni došli do toga da u biti samo traže izvođače radova koji će praviti te pametne gradove, a upravo Skyway, jedna od pet kompanija na svijetu koja može to raditi, osim toga Indija 4,5 milijuna kilometara treba izgraditi, to je isto jedan veliki izazov, Naravno da to Skyway ne bi mogao napraviti ni za sljedeći 20 godina, ali jedan dio ćemo svakako dionica raditi. U Emiratima znamo da imamo onaj projekt od milijardi pol dolara, on je potpuno isfinanciran. U Abu Dabiju. dakle, junitski linearni gradovi, projekt je gotov, ovo su slike iz projekta, i tu će se, dakle, na ovim otocima, i jedino Skyway ima tehnologiju koja povezuje, dakle ima junibuseve koji služe kao liftovi od jedne zgrade do druge i doći i na kopno. Imamo i ovaj projekt kod Dale Lame do Kangra aerodroma, 30 milijuna dolara vrijednosti. Malo su političke neke stvari tamo se promijenile, pa evo to je razlog zašto nije još krenula, ali trebala je biti jedna od prvih. Ja vjerujem da će i to izladiti tamo političari pa da se nastavi. Dobro je sa, da kod nas nema takih političkih e, razmirica, kod nas je sve super tako da nije nikakav problem, ali ovite ja vidite i u Indiji. Ovaj, znaju se političari posvađati, pa onda imamo i takvih stvari Brazil, Uruguay, Filipini Slovačka, Mađarska, Poljska Estonija, Kazastan, Italija Njemačka, Švicarska San Marino to su sve zemlje uskoro i Hrvatska koje će pristupiti i koje imaju želju da se izgradi a ja čekam i taj video kad će Junitski objaviti sa kojim zemljama kako koliko se došlo dakle ono što bude mogao i objaviti. U 2014. godini je kompanija startala, izdali su dionice 133 milijarde, 49% tih dionica podijeljeno u dva holdinga, jedan holding je 60 milijardi, drugi je 73, i 49% maksimum dionica će se prodati, to je osnivački kapital, Sada smo kraj desete faze. U srijedu 23 sata preskaćamo. 11 idemo u 12 fazu. Kada se zatvori svih 15 faza, idemo van na vanjske burze, London i Tokio sa jednim dolarom. Mi smo suvlasnici jednog velikog odnosno niza velikih projekata na svim kontinentima jer Južna Amerika uskoro isto kreće. Vjerujem da su već i potpisani tamo ciljani projekti i za nekoliko godina ćemo imati više stotina izgrađenih projekata vrijednosti od 10 milijuna pa evo čak i 57 milijardi a možda i još više. Dakle, o tome se radi u Skywayu. Skyway je pravi projekat, dakle nije izmišljeno, nije netko napravio web stranicu, pa poslao informaciju nekim vodećim ljudima, idemo dovući nekoliko tisuća investitora, pa neće biti ništa od toga. U ovom slučaju se radi o pravoj kompaniji, možete slušati svaki tjedan vijesti, možete gledati na službenim web stranicama, posjetiti kompaniju u Minsku, imamo u Moskvi ured gdje 87 zaposlenih u Skyway Capitalu radi. Imamo suport na desetak jezika. Web stranica je prevedena, sad više ne znam, preko 20 jezika. Dakle, radi se o stvarno jednoj ozbiljnoj kompaniji. Mi smo pridonijeli s time da smo pomogli da se ova kompanija podigne, da se izgradi ekoteknopark, da se na svjetskim sajmovima prikaže svjetskoj javnosti, svjetskim vladama, a sa više desetaka ministarstva i delegacija koje su posjetile Eko Tehnopark i Minski proizvodnju i urede Skyway-a se pregovara o nadolazećim novim projektima, a upravo u 2018. kreću prve izgradnje, a ja čvrsto vjerujem da će sljedeća godina biti godina izlaska na burzu ako bude i 20 a opet će biti dobro ako kompanija ovako nastavi onda je sve moguće evo da odgovorim na ovo pitanje kupio sam dječji paket za 87.000 dolara nije bio toliko nego toliko dionica mjesečna vrata 65 pisao ako se plati dvije radi odjedno dobije se bonus i onda paket ukupno iznosi CCA 105.000, ja sam napravio dvije rate, ja sam hvatio odno nisam dobio ukupni bonus. Aha. A, trebalo bi vidjeti u back office-u, jer kad se plate zadnje dvije rate, i ako je račun verificiran, onda se on pojavi, dakle, dobijete dva certifikata, jedan je osnovni, a drugi je Evo, to bi trebalo biti ovdje. Dječji paket, aha, to je onaj bio prije. Dakle, ovako ide, <gled> ide dječji paket. Nema veze sada, ovo ovaj je ovaj, u desetoj fazi, a taj paket je bio u devetoj se Znači, bazni je 49.725. Ako se dvije rate plate, u roku od 24 sata, onda može se i odjednom, dobije se još 7500 dionica. Ako se sve rate plati na vrijeme, onda se dobije još 1275, znači u ovom slučaju u paketu je 58500 maksimum. Isto vrijedi i za studentski paket, dakle, bazni bonus za duplo plaćanje i ekstra bonus za redovito plaćanje. Ako davor može neka pošalje, mailu možda sliku, back office ili nešto pa ćemo pogledati. Ne znam sada koji je davor, ali ćemo to odmah otkriti. Ako je on tu još sa nama. Evo ga, tu je. Ok, dobro. Evo, Davore, ja ću vam poslati mail, tako da mi pošaljete slike iz back office da to pogledamo, pa ćemo provjeriti. Ja ne znam da li me još čujete, ili ste svi otišli sa vašim suradnicima pomagati kupovati pakete, što znam da svi radimo. Danas od, od jutros. Evo, super. Ne mora prva biti, mogu biti e, i druga i treća rata. Dakle, sve jedno je, to vam piše u uvjetima tamo kada klikate na paket. Dakle, možete to ovaj, sve vidjeti. Jel? E ovo je isto jedan od dokaza... E, Aha, predrag. Business start. Pa nije ovdje prikazan, nemam informaciju da je ukinut, iako su ga rekli ukinuti još u devetoj i desetoj fazi, ali znaćemo sada u sredu na večer, <gled> pa ćemo vidjeti. Tako je Gorane, samo treba pročitati uvjete investiranja, sad to imate sve i na hrvatskom jeziku, dakle, nema više ono, ne razumijem engleski, ruski i da ne nabrajam svih ne znam, dva desetak, Ovaj sve imamo a prevoditelj je koji je nam je prevodio na seminaru, on je preveo web stranicu i a ako nađete greške, rekao je, a ja sam ih i osobno vidio, da mu javimo pa će sve to ispraviti i prepraviti, tako da imamo ono baš dobru stranicu. <clears throat> Možemo čak upotrijebiti onaj naš mail što je bilo za pitanja. Imali smo pitanja za seminar. Nešto je odgovoreno, a bit će još i... Biće još pitanja, a i neke odgovore još čekamo, pa ćemo to objaviti u Skype, odnosno u Skyway grupi. Evo ja sada kopiram samo ova pitanja da ostavim ovdje. Dakle ako niste znali tu možete ovaj na, na ovaj mail možete poslati sve ono što ste vidjeli u back ofisu na hrvatskom da nije dobro prevedeno. Najbolje da uslikate i onda ćemo to poslati svetenu da se to ispravi. Evo, više očiju, više grešaka ćemo pronaći i da napravimo našu web stranicu da bude savršenija. Evo, kažu da je 21 sat. Ja sam danas baš jako mnogo pričao. Kompenzacijski plan je isto preveden na hrvatski. Da ga sad ovdje ne pokazujem, ja ću ga objaviti u našoj Skyway grupi, pa ako neko hoće to koristiti na hrvatskom jeziku, a ja mislim da je možda čak i već stavljeno u back office, međutim ako i nije, objavit ću ga, tako da imate i to. Evo ja vam se zahvaljujem i večeras na ovoj pažnji, čekaju nas još dva naporna dana, da odradimo, da pomognemo svim našim suradnicima koji žele kupiti još nove pakete, ali ja kažem nije, nije toliko u glavu. Za ta dva dana bitno vam je rezervirati paket, a onda imate na miru još dva tjedna, tri tjedna da si na miru uplatite i da platite prve rate, da ih osigurate da vam ostanu. Jel? hvala lijepo na pozornosti i čujemo se sljedeći ponedjeljak laku i ugodnu večer vam. laku noć i ugodnu večer vam želim